Druga čakra je, dakle, voda i to. Ona je povezana i uz kreativnost. Pazite ovo, nema kreativnosti bez promjene. Moraš imati u životu promjenu da bi se mogao kreativno izraziti. Ako ti je svaki dan isti i ako ti se ništa u životu ne mijenja, kao što bi prva čakra htjela, sigurnost, stabilnost, ništa ne dire, ništa ne mijenja, dobro je ovako. Onda nema nikad, ne da ti se digniti iz fotelje i ići nešto kreativno napraviti. Dakle, druga čakra koja je povezana uz vodu, koja nosi promjenu, koja je vezana uz emocije i tako dalje, je zapravo katalizator tvoje kreativnosti koju onda kroz treću čakru, jel te, ispoljavaš prema van. Ali da bi to funkcioniralo i da bi ti osvijestio punu snagu svog bića, što znači aktivirao svih 7 čakri, moraš savladati ključni test. To je test srčane čakre, odnosno bezuvjetne univerzalne ljubavi. Odnosno prihvaćanja.